O, pa kako ste vi meni, braćo moja, jeste mi dobrodošli svi u novi video. Ovaj video ne da će da bude zanimljiv, pa ja vam ne mogu objasniti. A šta radim? E pa reću vam kad lajkujete ovaj video. Znači idemo na ovom klipu. 3 lajka, ni manje, ni više nego 3 lajka, brate moj, sad i odmah lupite subscribe, upalite zvonce i dole u komentarima na kraju ovog videa ocijenite ovu najgluplju mapu od 1 do 10. Znači šta se dešava danas? E pa danas ću da umirim na najgluplje načine, ću da umirim, mislim neko od ovih majmuna je napravio ovu mapu, ne, ovo smo favorite youtuberi, aha, pa gdje sam ja ovdje, gdje je Impe ovdje, gdje je Krskadin ovdje, pa fali naše glave, braćo moje, ne zna ovaj ko su, znači, ne zna ovaj ko su pravi youtuberi, tu vjerovatno je ovo kreator mape, dobro, znači vjerovatno je to vidi budali sam sebe stavio da je omljen, pa dobro, ima logike, znači ovo je kreator, to smo skontali, ali nebitno, znači, ko šiša kreatora, bratine, znači idemo mi ovamo, šta se dešava, imamo 10 levela, znači 10 levela gdje moramo da umrimo na najgluplje načine, tako da odmah krećemo. Level 1 i ovce i jeb su tu. Znači ovce i jeb, samo mi reci da nisu iz džungle došle. Mislim da nije iz džungle došla ovce i jeb i razmnožila se, razumiješ? Pogledaj ti šta je njih. Halo, halo, pa koja je sad prava? Koja je sad original ovca i jeb iz džungle? Da vidimo ako ubijem neku ovcu, da neće možda dug da se pojavi. Ajde, ajde. Neće, dobio sam meso i vunu, što je sasvim logično kad ubiješ ovcu da dobiješ meso i vunu. Ajmo dalje, znači ovdje pretpostavljam da moram da pronađem odgovarajući button koji će mene da ubije, pa ne moš meni ove igre bolan, pa ja kad sam igrao ovakve mape, pa burazeru moj, pa ova mapa nije bila ni napravljena, znači nije 100%, ajde bolan, halo, jel moguće ovo, vidit ćeš na kraju kad me potrefi zadnji, znači button, 100%, vidi majke, pa ja ne mogu da vjerim. Znači zadnji button izgleda da ću da, vidi, jel me sprdaš, halo, jel me sprdaš ti, nije baš zadnji, ali ko da i je, znači ko da i je me zadnji button ubio. E sad da vidimo, ovdje je level 6, znači ovo je ovdje level 2 i pretpostavljam pa da sa ovim, znači srušimo ovo staklo. Bam, to je to i evo ga već drugi level, pa Roki, lajkuj video, znači lajkuj video, brate moj. E sad imamo tu neko drvo, znači zanimljiva soba, zanimljiva, brate moj, ovdje imamo neku vunu, aha, tu je i voda, ok, ovdje kaže place ladder in here. Šta bolam place ladder in here? Čekaj da vidimo što imamo u chestu. Imamo pickaxe, nije bolam pickaxe nego sjekeru koja može da sruši drvo, što je i sasvim logično. Imamo makaljce koja može da sruši leaves. Dobro, da li ću ja morat nešto da pravim? Vjerovatno da hoću, dok je tu crafting table. Ajmo ovo da srušimo. Bam, tako. I onda uzmemo ovo, srušimo i tu je chest. Znači tu je chest, brate moj. Ok, uzet ćemo ovo i šta bi ja sad trebao, znači place ladder in here, da li bi ja možda trebao da napravim ovo čudobolan ladder, ajde da vidimo, znači samo lagano, op, čekaj, ja mislim to je to, napravio sam i ajde sad da postavimo ladder i dobio sam novi ladder, ne kontam, dao sam 6 komada da bi dobio jedan leder koji mogu da postavim na wool, to je jednostavno i sad se ubijem, jel to to? Izgleda da jest. Pa ja sam master ove igre, znači definitivno sam master ove igre, znači ne mogu da vjerujem, stvarno jesu najgluplji načini da se umri u Minecraftu, znači dobar naziv mape, ajde bolam ćeš umrije čovječe, koliko ti treba? Još malo i eto ga, ja sam svoje rekao, idemo mi dalje, znači level 2 smo prešli, idemo na level 3 da vidimo. Dobro, ovo će da bude zanimljivo, imamo tu kao neku plažicu, ovo trebalo da bude more, u ovom slučaju ovo je ko neki bazin, razumiješ, ali, bože moj, znači da vidimo šta je tu, dobili smo pickaxe, koji može da sruši staklo, dobili smo jedan gunpowder, ovdje imamo ovog brata koji znači mi daje TNT za 5 gunpowdera, kaže izgubio sam svoje gunpowdere, molim te jel možeš da ih pronađeš, nema problema, evo ga ovdje dvije lopatice i ovdje još jedan gunpowder, znači čekaj, put TNT here. Znači put TNT here, tu postavimo TNT, šta će onda desiti, ne znam, pretpostavljam da će sve da eksplodira. Ajde da vidimo, dok sam ja lopatce dobio, znači mora da se kopa, mora da se kopa, brate moj, nema problema, bolam pa najmanji je to problem. Sad ja ovdje moram da pronađem čestove, to je sigurno, znači čestove u kojima se nalazi gunpowder, znači to su moje neke pretpostavke, znači dok sam ja lopatu dobio za kopanje i za te zajebancije, čekaj da vidim da li ja mogu, pa ja pa ništa drugo i ne mogu da rušim sa ovom lopatom, znači evo ga chest, jedan gunpowder, čekaj koliko ovaj traži, traži 5 gunpowdera, znači moram da pronađem još 2 chesta. Ok, ništa se ti meni nemoj sikira, baba, ništa se ti meni nemoj sikira, bolam, pa nađete što nadim, brat, ja ti kažem. Ima li te, gdje se sakrio, gdje si se sakrio, međede jedan, ovdje nije, pa da nisi tu, da nisi tu, nisi ni tu, da nisi te strane, pa nisi ni tu, čekaj, da nisi oko ovog majmuna da nisi, ajde da vidimo, op, nema ni ovdje česta, dobro, po nema gdje drugo da bude osim ovdje u vodi negdje, znači jedino mi tu još preostaje da kopam i to je to otprilike, znači evo ga, našao sam 4. gunpowder, još jedan da nađemo i automatski znači mogu da odim da se tridam sa onim tamo seljakom. Ajde, evo ga chest, to je to, ljudi moji, bola, pa ljudi moji, ovo je lakše nego što sam ja mislio. E sad, znači dam ovo majmunu ovo, on men da TNT, šta ovdje piše, ništa ne piše, znači sad pretpostavljam da moramo tu da ostavimo, opa, čekaj, halo, stavio sam TNT tamo, međutim ispalio je se TNT, zašto je se ispalio? Zato što ovaj mogu TNT da postavim na block of redstone, znači na ovaj ovdje blok i izvršimo samoubistvo, sad, ajde, opa, bravo Šonadine, bravo kralju, bravo legendo, ajmo dalje. Čekaj ljudi, smeta mi ovo, a ovdje sam vidio kanto, znači ovdje sam vidio kanto na početku videa, tako da, mislim niste vi vidjeli, nekad sam ja ušao vidio sam, dobro, sreća pa nisam bacio ovaj pikeks, inače da sam bacio pikeks vjerovatno bi failo. Level broj 4, pa ljudi moji, opa, parkour smrti, znači parkour smrti, brate moj, pa stani, evo ga, opa, halo, ljudi ne mogu da prođem, ovdje ima nevidljivi zid, a pa brate moj, pa ne možeš mi ovo rat, legendo, halo kralju, čekaj, da nije, aha, pa znam ja šta je, moram po ovim ovdje govnima da skačim, ljudi, pazite ovo, sam sekunda, vid, udaram glavom u nešto, razumiješ, kontam, šta treba, to je to, 1, 2, 3, 4, dobro, aha, sad tu, opa, i sad pretpostavljam da skočimo ovamo, pa bravo, hashtag Šone Pro dole u komentarima, znači evo ga chest, uzimamo pikeks, idemo dalje, aha, izlijeće potion koji me ubija, dobro, inače ovaj brat ovdje je umro 21 put, a ima 10 levela, samo ne znam kako je to uspio, ali svaka mu čast, idemo na level broj 5 i ovdje znači sam u zatvoru, znači u zatvor sam, imamo tu rešetkice neke, dobro brate moj, šta bi ja sad tu trebao da pronađem, možda mogu ovu baklju da srušim, ne mogu. Ovdje čujem nešto, ali ne znam šta čujem, zombija, ja mislim, skeletona, nešto sam čuo, aha, zombije 100%, aha, evo ga rupa, tu je chest i tu je pikeks, bravo, da li mogu šta rušt, samo gles, znači mislio sam da sam dobio da srušim ovo govno, međutim nisam, ljudi, jel vi vidite nešto, vidim i ja sad, ovo otvorimo i... zombi je tu, dobro. Šta sad trebam? Halo, zombi! Pa šta sad treba? Aaaa, pa treba da me ubije, bola. Pa treba da me ubije, moj brate. Ajde, malo ti fali. Ma bravo, majmune, položio si, a i ja sam prešao level. Znači, ovu stranu smo potpuno završili. Pa mi idemo dalje, pa ovo je masterizam. Level broj 6, koji kaže neko dugme nešto. Stabla neko dugme nešto. Imamo tu chest, ovdje je pikeks, jel ovo gore button, op, izgleda da jest, međutim ne mogu da ga pritisnem, aha, evo ovdje neki button, Dobro, sad... Aaaa, pa to je to. Pa ovo je stvarno glup način. Znači, ovaj level je najgluplji od ovih svih do sad. Ovi su glupi, ali ovaj što je glup, pa ja vama objasnem mogu. Idemo dalje. Level broj 7, Polar Destruction. Dobro, dobro, brate moj. Ovdje ovo dugme pritisnimo i... Šta je se desilo? Jeo, pa gdje si Medo? Pa nije jedan Medo, ima ih izgleda 16, nije 16 nego 3, barem 3 glave vidim sigurno. Uglavnom da vidimo šta imamo u čestu, ponovo pikeks i pretpostavljam da moram ovako da ih udarim. To je to, ajde. Ajde, bolo, ubijte me, lagano, lagano, prešli smo i ovaj level i idemo na level broj, neću da kažem, halo, lajkuj video, brate moj. E, sad, hole in the nether, rupa u netheru, dobro, ovdje je chest, halo, halo. Jel mene neko sprda, znači ovdje ne mogu da prođem, brate, ne vidite li vi ovo, vidi, op, pa... Ne kontam, brate moj. Stani, bala, stan da vidim ja ovo, gdje sam sad prošao? Aha, tu sam prošao. Dobro, ovdje imamo, kaže, only press if you stuck, samo pritisni ako se zaglaviš i to je to, pa ja, samo vam kaže da je rupa u barijeri, ja sam već provalio to, znači nisam tražio hint i prešao sam, chest, ponovo pickaxe, ubijamo se, pretpostavljam da je to to i idemo dalje, level broj 9, pa još samo malo i prešli smo sve ovo, da li ću ja uopšte da zapnem i na jednom levelu, ovdje kaže vuf, to mi nekako djeluje kao av, razumiješ, znači, molim, ja sam kretim, ma ne znam šta pričam, kaži vuf, pa dobro sam i rekao, znači vuf ili av, ajde ubijte me, ajde! Ovom kreatoru treba medalja da se da, znači medalja da se da, braćo moja, ja sam vjerovo i znao da su glupi načini da se umru, ali ovoliko, pa to nisam mogao da znam nikako. E sad kaže find the lever, znači find the lever, jedan od ovih ovdje levera će izgleda mene da ubije, tako da vidimo koji ćemo prvo zid, ajmo okretati se ovako, op, evo ovaj ćemo prvo zid, ajde, op, ljudi, ajde molim te, što me bola, znam se da me isprvi usralo da pronađem ovaj, nije button nego ovaj lever i bio miran. Ma nema ovdje levera koji će mene ubit, opa, ipak ima, što nadim brat je to prešao. I šta kaže, dobio sam pickaxe koji mogu da rušim, evo ovo ovdje govno, aha, evo ga button. Dobro, znači pritisnimo ovaj button i kaže Juvin, čestitamo ti, pobjedio si, ovdje, ajmo ovo da upalimo. Pa to je to, bratine, uspješno sam prešao i ovu mapu, šta da vam kažem, ja se iskreno nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, like, share, subscribe, ne zaboravite dole da ocijenite mapu od 1 do 10 i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, boj!